Baltazar Grad imao je svoje pčele i košnice i svog pčelara koga su pčele obožavale. Pčelar se zvao Franjo. On je volio pčele i njihov med, kojeg su mu one rado davale. Međutim, kao i svaki drugi grad, i Baltazar grad se malo pomalo punio automobilima. Počele su nicati tvornice automobila. Zatim tvornice dijelova za automobile, pa onda tvornice dijelova za dijelove. Prije nego što je itko shvatio što se zbiva, grad se skoro zagušio. U tom užasu, ljudi su još nekako živjeli, ali biljke su ginule. Ono što su pčele uspjele sakupiti imalo je okus nafte, a ne meda. Su pčele počele padati u nesvijest, Franjo je sakupio košnice i otišao zauvijek iz opasnog grada. Profesor Baltazar je bio zauzet svojim izumima i uopće nije primijetio što se zbiva. Kada je dobio kartu od Franje, mislio da je to pozdrav sa godišnjeg odmora. Međutim, tamo u planinama, iako su pčele bile sretne, Franjo je bio nesretan. Ni čisti zrak, ni izvrstan med nisu mogli ukloniti tugu iz Franjinog srca. U stranom svijetu on je žalio za domom. Profesor Baltazar saznao je što se događa tek kad su ga građani zamolili za pomoć. Desnu vjetrenjaču koja je gutala maglu i dim u gradu. Od onoga što je očistila, stvarao se plin kojim su građani punili upaljače.
Voćke su opet procvjetale, ali gle čuda, plodova nije bilo. Voće je postalo uspomena iz prošlosti. Sa čežnjom su ga se sjećali, ali voća nije bilo. Profesor je u početku bio zbunjen, a onda se dosjetio. Nije bilo pčela, nije imao tko oprašiti cvijeće. Napisao je Franji da je grad čist i da se može vratiti. U Baltazar gradu priređeno je slavlje. U grad se vratio Franjo sa svojim pčelama. Tog ljeta građani su uživali u mirisu cvijeća. Svi su znali da će opet biti svježeg voća. Ipak, nitko nije bio sretniji od Franje. Opet je bio kod kuće. Kad je došao rođendan profesora Baltazara, Franjo mu je poklonio staklenku najboljeg meda iz voćnjaka Baltazar grada.